Projekt Leader Invest izbor je najboljih velikih, srednjih i malih proizvodnih investicija u Hrvatskoj. Ujedno je i otvoren natječaj za prijave najboljih investicija koje će trajati do 15. srpnja. Projekt je u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom i tvrtkom Bisnode pokrenuo poslovni tjednik Lider. Ovaj projekt je nastao iz trostruke frustracije. Jedna frustracija je ta što u političkom i u javnom i u medijskom govoru najčešće kad dođe nova vlast govori se o čuvena sintagma koja kaže privlačenje stranih investicija, onda se sve završi na nizinskoj pruzi, navodnjavanju i tako dalje, a niz investicija stranih i domaćih jednake su nam investicija koje su u proizvodnju, koje zapošljavaju puno ljudi, ostaje ispod radara javnosti i mi želimo tu praksu u Hrvatskoj promijeniti, među ostalim i ovom akcijom. 3 su glavne kategorije nagrada. Velika investicija je veća od 100 milijuna i 1 kunu, srednja investicija između 10 milijuna i 1 kunu i 100 milijuna kuna, a mala investicija manja je od 10 milijuna kuna. Za vrijeme trajanja natječaja Hrvatska gospodarska komora će organizirati investicijske forume u 5 hrvatskih regija. Svaki od tih foruma će biti događaj gdje ćemo okupiti na jednom mjestu i investitore, poduzetnike, ali naravno i pripadnike javnog sektora i sve ostale zainteresirane, da se raspravlja o tome šta je to bitno, šta to može pridonijeti da ta investicijska klima bude još poticajnija, još bolja, da imamo što više, kako to Mišo voli reći, pravih investicija, proizvodnih investicija, oni koji smatramo da treba biti okosnica gospodarstva. Prvi investicijski forum sjeverozapadne Hrvatske održat će se 25. travnja u Varaždinu, Dalmacije i Južne Hrvatske 3. svibnja u Splitu, Slavonije i Istočne Hrvatske 10. svibnja u Osijeku, a investicijski forum Istre, Primorja i Gorske Hrvatske u Rijeci 18. svibnja. Završni forum bit će u Zagrebu 3. lipnja u Komori Zagreb. Investicija ima, no nema ih dovoljno, slažu se svi. Nakon 3 godine koliko mi postojimo i koliko se ovime bavimo, 300-tinjak projekata, 150 aktivnih, gotovo 10 milijardi eura u raznim fazama investicijskog ciklusa, 17.000 zaposlenih kada se te sve investicije realiziraju. I napominjem, ovdje ne govorimo o investicijama tipa došao investitor na sastanak i rekao ja namjeravam investirati u Hrvatskoj. To mi ne računamo kao investiciju. Znači pričamo o tamo gdje je kupljeno zemljište, gdje se pregovara o zemljištu, gdje se ishođuju dozvole, gdje se gradi već ili gdje je investicija netom završena. Stručni odbor odabrat će do 15. rujna najbolju veliku, srednju i malu investiciju, a 19. listopada dodijelit će se nagrade najboljima. U okviru projekta dodijelit će se i priznanja za poseban doprinos izvozu, zapošljavanju i održivom razvoju, kvaliteti života građana te zaštiti prostora i okoliša.